Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Ja sam Duško Vukobratović, a vi gledate Zapadni dnevnik. U centru Zagreba održano događanje kojim je obilježen Dan šuma. Podarski bit zrele za 80 do 100 godina. Povodom sutrašnjeg svjetskog dana voda bili smo na terenu sa zaposlenicima kontrole vode iz Zaprešićke vodoopskrbe i odvodnje. Da, voda nam je super. Dario Zurovec prokomentirao odustajanje Fokusa od koalicije s SDP-om i potez Milanovića. Jasno je da uvijek ima tog izbornog folklora i svega. Gradom Zaprešićem se šeću sokolari koji tjeraju vrane. Radimo biološku zaštitu. Danas se obilježava Svjetski dan šuma. Tim povodom Hrvatske šume su organizirale prigodno događanje u centru Zagreba kojem je nazočila i resorna ministrica. Hrvatske šume u samom centru grada spojile su ljude s prirodom, postavivši kupolu preobraženu u šumu, te kroz zvučno-slikovne efekte omogućili doživljaj šumskog svijeta. Hrvatska može biti ponosna, šta gospodar, jedan od najzdravijih šuma na evropskoj i svjetskoj razini, i danas jasnu poruku sa ovom instalacijom ovdje šaljemo da nam nije glavni cilj gospodarske cilj u šumama, nego cilj da zaštitimo šume, da generacijama iza nas ostavimo ono što su prethodne generacije. Moram vam samo kazati ovdje jedan parametar da bude puno jasnije. Znači, ta godina jednog hrasta je 120 do 140 godina. Danas ove male sadnice koje danas ovdje dijelimo iz naših uzgajališta, one će gospodarski biti zrele za 80 do 100 godina. Tako, na takav način želimo da stanovništvo poimlje šume, i vrlo je bitno, bez obzira što mi imamo jedno bolji ustroja gospodaranje šumama, imamo staru austrijsku školu, što imamo prirodne šume, ali jedan faktor koji je najbitniji u svemu, bez našeg stanovništva kroz stoljeća, u svim tim prostorima gdje su šume, ne bi bilo današnjeg rezultata. I mi kroz ovu instalaciju na Svjetlom trgu želimo da naši građani budu sastavnica svega onog što se kroz stoljeća događalo na području Republike Hrvatske. Događaju je nazočila i ministrica poljoprivrede Marija Vučković u pratnji njenog grčkog kolege koji se nalazi u službenoj posjeti Hrvatskoj. Želim čestitati svim hrvatskim šumarima na svemu što čine, a njihove su aktivnosti brojne i važne na očuvanju ovih najvrijednijih naših ekosustava i bioloških resursa. Još jednom ću istaknuti ono što često navodim, a to je duga tradicija potrajnog gospodarenja šumama u Hrvatskoj, potom je hrvatsko šumarstvo znano diljem Europe i svijeta. I ne pisati mi je mena, na vriskom edo i na gjortažume mazi, išto zmi je smandikotere se vrtesku kronu, a ti tom dasom. Također mi je čast i zadovoljstvo što se baš na današnji dan sa vama nalazimo ovdje i slavimo vjerojatno najvažniji dan godine, a to je Dan šuma. Treba sam da se evharistizu i da politimo da to doro da opio mu kanate. Također mi dozvolite mi da vam zahvalim za dragocijeni dar koji sam primio. To doro, a to da i ne plošim bolji, koji ne to meni imati zojiz? To nije jednostavno samo simboličan dar, nego i smisao života. Ali će to mínimo ότι αν δεν ενώσουμε δυνάμεις, η κλιματική κρίση θα αφανίσει κάθε ίχνος δάσους. Također, ako se svi zajedno, također prenosi i poruku da ako svi zajedno ne budemo surađivali u održavanju i obnavljanju šuma, posljedice klimatskih promjena bit će sve teže. Živimo u izazovnim vremenima klimatskih promjena i hrvatske šume se mnogo bave problemima koje one izazivaju, te ulažu u modernu tehnologiju ranog upozoravanja u zaštiti šuma. Prošle godine, 19.7. imali smo ogromno nevrijeme sa velikim vjetrolomom, ali evo danas ovdje moram kazati da hrvatske šume vrlo intenzivno znači vraćaju u život šume na tim prostorima. Evo, za manje od godinu dana oko 3,5 miliona novih sadnica je posađeno na tim lokacijama.
Isto tako posijane su velike količine sjemena i vjerujemo da ta sanacija koja ide maksimalno brzo užurbano sa ciljem da dobijemo nove šume na tim prostorom, vjerujemo da ćemo morati ulagati u nove tehnologije, poglavito protupožarne sustave. Kada vidimo danas cijeli Mediteran u kakvom je stanju po pitanju protupožarne zaštite, a i šire da ne braja, vjerujem da smo mi u Hrvatskim šumama zajedno sa ministarstvom i Ministarstvo unutarnjih poslova napravili dobar posao kad smo krenuli u video nadzor brzog otkrivanja i dojavljivanja zajedno sa našim vatrogascima, i sve su to mjere koje ćemo trebati idućih godina unapređivati ako mislimo živjeti u društvu gdje imamo zdravi zrak, svježi zrak, čisti zrak i šta je najbitnije, da imamo prirodne i zdrave šume. Na Svjetski dan šuma lijepo je podsjetiti se da se u Hrvatskoj ukupna površina šuma i šumskih zemljišta rasprostire na 50% kopnene površine države. Sutra je Svjetski dan voda. Tim je povodom naš snimatelj Damir Romanović sa zaposlenicima kontrole kvalitete vode u Zaprešićkoj vodoopskrbi i odvodnji odmah ujutro izašao na teren u kontrolu vode. Prisustvovali smo postupku uzimanja uzorka vode na hidrantu u Šibicama. Vodu kontroliramo u Zaprešiću svakodnevno. Danas smo ovdje uzeli uzorke za analizu koje ćemo odnijeti u Zavod za javno zdravstvo, a usput isto što i svaki dan radimo, izmjerili su temperaturu vode i razinu klora u vodi. Što je u ovim, znači trenutno danas je temperatura vode na Šibicama, na hidrantu na Šibicama je 12,5 stupnjeva, što je ovoga izvrsno. I razina klora je 0,36 mg po litri, što je u dozvoljenim količinama i koja se kreće, uvijek ju održavamo u toj nekoj razini između 0,35 i 0,40 mg po litri. Tako da voda nam je super. Uzorak vode nosi se u laboratoriji Zavoda za javno zdravstvo Zagrebačke županije. Okay, to nam je uzorak vode što smo hidrantu uzeli. Tamo ovoga se rade analize na neke kemijske parametre i još bitnije mikrobiološke, da provjerimo na slučaju nema bakterija u vodi. I do sad toga vrlo rijetko se dogodi nekim incidentnim situacijama, ali u principu u Zaprešiću nemamo pojavu bakterija u vodi i voda nam je dobra za piće i, znači, adekvatna je za ljudsku upotrebu. Što znači da Zaprešićani mogu biti zadovoljni vodom kakvu dobivaju. Ljudi u Zaprešiću piju zdravstveno ispravnu vodu za piće i mislim da apsolutno se ne trebaju brinuti što se tiče pitke vode, i oni su sigurni, tako da imamo ljude koji to svakodnevno kontroliraju i ništa mi se ne može dogoditi po tom pitanju. Kvaliteta vode za piće prati se putem uzorkovanja bunara na zahvatu i hidranata na vodoopskrbnoj mreži. Terenska ispitivanja, uzorkovanje i dostavu uzoraka analize obavljaju zaposlenici Zaprešićke vodoopskrbe i odvodnje. Gradonačelnik Svete Nedelje i saborski zastupnik iz redova Fokusa Dario Zurovec prokomentirao je izlazak iz koalicije sa SDP-om. Pregovori su propali i Fokus na izbore izlazi u koaliciji stranaka Centra. Gradonačelnik Dario Zurovec potvrdio je da Fokus na izbore izlazi u koaliciji, ali ono je već prije sklopljeno između njih IDS-a, PGS-a i Reformista. Vezano za sam i taj izlazak iz koalicije, te koalicije u principu nikada nije niti bilo. Znači, jedni sporazum, jedna koalicija koja postoji je ona koju smo mi napravili na Centru sa još nekoliko stranaka koje su u političkom centru, i to je u principu cijela priča. Sad u principu, s obzirom da su naši birači realno i umjereno lijevo i umjereno desno, mislim da im nudimo jednu pravu alternativu. Jasno mi je da se sad malo i polarizirala javnost i da je tu dosta raspodjela i da vidimo da je jedan dio i postotka neodlučnih birača se isto odlučio otisnuti na izbore, no u kojem će smjeru to ići na kraju vidjet ćemo. Politici su dva dana, vječnost, a kamoli tek mjesec dana, pa ćemo sada vidjeti kako će se to sve zajedno razvijati. Iako je mogao naslutiti po glasinama, teško je itko mogao povjerovati da će se predsjednik Zoran Milanović kandidirati na parlamentarnim izborima. Iskreno, kad mi je nekoliko ljudi, baš koji su dosta bliski sa predsjednikom, reklo da on to planira, ja onako baš i nisam to shvatio ozbiljno u jednu ruku, iako mi je bilo neobično da dosta obilazi Hrvatsku od općinskih i gradskih vijeća, svečanosti i ostalo, da je dosta na terenu, a isto tako da se bavi tom problematikom Hrvatske. Tako da me u principu nije me iznenadilo,
ali nisam očekivao, to moram naglasiti. Zurovec je prokomentirao i odluku Ustavnog suda te situaciju u sudstvu općenito. Moram tu naglasiti nekoliko stvari. Institucije u Hrvatskoj su generalno jako, jako slabe. Znači, koji god da idete instituciju da pitate prosječnog građanina, on bi rekao da u njih ne vjeruje i da je sve korumpirano i da u principu sudski procesi traju po 10-15 godina, jednostavno je neefikasno. Što se tiče samoga Ustavnog suda, nije da se svaki puta s njima slažem, ali osobno poštivam njihovu odluku, bez obzira na negativni rezultat koji su dali vezano za mišljenje za predsjednika Milanovića. Ono što bi jedino volio da se u javnom prostoru više istakne, to mišljenje struke, znači ljudi koji su pravnici, a manje da komentiraju u stilu to nije u duhu sustava. Mislim, to je ko da ja sad s vama pričam i kažem ovo to nije u duhu nekakvog novinarskog intervjua. Mislim, što je to u tom duhu? Mislim, mi ne tumačimo da neko krivo ne shvati evanđelje sa oltara, i onda da govorimo o tome, nego mi govorimo o dokumentu koji je jasno donesen i kojemu točno taksativno piše, znači što možeš, što ne možeš. Ako se to na taj način prezentira, to onda poštujem i to je to. Iako je bilo i nekih, da ne kažem, odluka Ustavnog suda koje su mi bile, da ne mogu reći baš da se slažem s njima, pogotovo za rad nedjeljom i slično. Ali poštujem kao instituciju, jer smatram da i kao političar trebam poštovati ove institucije pravne države ako želimo da one profunkcioniraju. Kako je stanje iznutra, to je već stvar za raspravu. Potez predsjednika Milanovića će sigurno na neki način utjecati na ishod izbora. To bez daljnjega. Znači, ako vam je porast rejtinga, primjerice SDP-a, narastao za 9%, i ako su vam se ostale stranke malo pošemerile, onda sigurno da će to utjecati, to bez daljnjega. Treba vidjeti kako će se taj rejting mijenjati. Sigurno će to nešto popenjati i samom HDZ-u, pa će se na koncu to sve skupa pozbrajati. Drugim rečima, vidjet ćemo na kraju u kojem omjeru će se to pretočiti na mandate i na koncu konca kako će to kako će biti efekt. Samo ne bih osobno volio da se previše zagadi javni prostor, jer i ovako i onako sad gledamo gomilu koje kakvih riječi koje se sipaju. Jasno je da uvijek ima tog izbornog folklora i svega, no možda u nekim, ajmo reći, stvarima treba ponekad povući crtu. Izborna jedinica saborskog zastupnika Zurovca u proteklom sazivu protezala se gotovo do Kvarnera, a nova preraspodjela donijela je promjene i to više nije slučaj. Toga tiče, ne možete ponekad pokriti sve, ali pokrijete maksimalno koliko možete i to je to. Znači, u principu, svaka stranka i stranačka ideja se širi koliko god može i koliko god može naići ta politika na plodno tlo, tako da mislim da bi se tu dalo sigurno napraviti dobar rezultat. Primjerice, tu oko ovih zagrebačkih izbornih jedinica se tu nešto, ajmo reći, čak i povoljnije sada razvila situacija za nas, pa ja se nadam da će to biti na koncu i okej. Predsjednik stranke Fokus Davor Nađi prilikom objave prekida pregovora s SDP-om poručio je da njima nije cilj spaljena zemlja te da neće sumanuto jurišati. U Fokusu raste nova mlada generacija političara koju ne zanima samo 17. travanj, nego i svi oni dani i godine koji će uslijediti nakon izbora. Danas ćemo saznati nešto malo više o sokolarstvu. Naime, razgovarali smo sa sokolarima koje je angažiralo Zaprešićko komunalno poduzeće u svrhu tjeranja vrana. Vrane na pojedinim lokacijama u Zaprešiću već duže vremena stvaraju probleme stanovnicima. Stoga je komunalno poduzeće angažiralo sokolare koji su u Zaprešić došli sa svojim jastrebovima i sovom ušarom. Sokolarstvom se bavimo već duži niz godina. Imamo nekoliko vrsta ptica, ovo je velika ušara, Eva, stara je 4 godine, jedan i naš kućni ljubimac, ne samo kao sokolarska ptica, strašno je draga, pitoma i puno pažnje smo joj posvetili. Ovdje se trenutno nalazimo u Zaprešiću, u saradnji sa komunalnim redarstvom i komunalnom tu u Zaprešiću. Radimo biološku zaštitu, to je tjeranje vrana, ne tjeranje, već možemo reći rastjerivanje. Pokušavamo sa pticama grabljivicama, sa njihovom pojavom da ih pokušamo premjestiti na neku drugu lokaciju, da ne rade ovdje gnjezda, već negdje drugdje, da bi ovdje građani imali mira, jer pošto je ovih par godina već prije nisu mogli tu baš imati neke prevelike aktivnosti od tih vrana, bojali su se da ih napada, čak i sam čuo i par slučajeva da su imali neke napade na građane.
Pa tak da je sad to pokušavamo da se pomakne na neku drugu lokaciju. Uz sovu Evu imamo i još kokošare, jastrebe, i imamo tu još i Harisovog jastreba, to je američki jastreb koji živi u Južnoj Americi, to jest onim dio Brazila i taj dio, na onim kaktusima što velimo spavaju. To je jedini jastreb koji živi u čoporu i love u čoporu, tako da neki ih zovu čak i leteći vukovi. Da. Tako da je što se tiče, jako su inteligentni i jako su i ovaki dragi i kao i naša sova, evo isto jedan od ljubimaca. Sokolarstvo je prošlo turbulentan put dok nije zauzelo svoje zasluženo mjesto u hrvatskom lovstvu, a njegov uspon počinje krajem 90-ih. Sokolarstvo je bilo jako, to jest za vrijeme komunizma bilo je zabranjeno. Zašto? Zato što se to smatralo kao lov sa pticama grabljivicama koji je za grofovska društva, tu su lovili kraljevi nekad i aristokracija, što se ono kaže. Tako da je komunizam to zabranjeno. Međutim, Hrvatska ima veliku povijest sokolarstva. Što se tiče, Dubrovčani su bili poznati sokolari, čak su Turci nisu napadali Dubrovnik jer su prebijali sa sokolovima, plaćali su im danak u sokolovima. Tako da poslije 90-ih, zahvaljujući nekim entuzijastima kao što je Marijan Žižanović i tih par sokolara oko njega, su sokolarstvo uvrstili u lovnu gospodarsku osnovu, u zakon, i od tada počinje to naše sokolarstvo što se tiče legalno. Od pretprošle godine je sokolarsko UNESCO, tako da je zaštićeno, da je postalo i hrvatska nekulturna baština. Tako da je što se tiče toga, evo, sokolarstvo je još ove godine imamo i sokolarske ispite. Znači, da bi postali sokolar morate imati lovački ispit, znači položiti lovački ispit. Poslije toga položite sokolarski ispit koji se organizira kod Ministarstva poljoprivrede. I svake godine se trebate prijaviti, naći mentora, naravno, neko ko će vas obučiti o tome svemu. I položiti ispit i naći si neko eventualno što velimo mi lovište. Danas je to malo teže još uvijek, ali sve se polako otvara i Lovački savez ima, evo, već sve više sluha prema sokolarima, tako da onak i sve ih polako ima i više i sokolara, tako da mislim da sokolarstvo u Hrvatskoj ima dobru budućnost. Hvala vam lijepo za ovo. Zna da vas čeka dalje posel. U Hrvatskoj danas ima 150 sokolara s položenim lovačkim i sokolarskim ispitom, a udruge postoje diljem Hrvatske, što svjedoči o velikoj tradiciji sokolarenja u Hrvatskoj, a za vrijeme Jugoslavije njime se bavilo i u tajnosti. Ova metoda tjeranja vrana inače je vrlo uspješna jer nema tog letećeg stvora koji će se pojaviti u zoni u kojoj se nalaze sokol, jastreb ili orao. Grad Zabok, Pučko otvoreno učilište i Hrvatsko-kinesko društvo prijatelja priredili su zanimljivu izložbu. Na otvaranju smo bili i mi, a u nastavku pogledajte o čemu se točno radi. U Zabočkoj gradskoj galeriji otvorena je izložba Doživljaj Kine i zajedništva u poslovicama, slikama, izrekama i idejama. Sada se ta izložba u traženju odgovora grana u nekoliko područja. To znači, prvo, shvatiti suštinu Kine kroz prve panele. Zatim se prebaciti na transformaciju Kine za vrijeme komunizma. To znači, sada ta izložba uspoređuje tradicionalne vrijednosti Kine, komunističke propagandne plakate i reakciju modernih umjetnika na savremeni razvoj Kine sa nekakvom porukom, a gdje je tu zavičajna lokalna zajednica, i tome je posvećen, to znači svemu ono što sam sada prišao, jedan panel. Na njemu je zapravo prikazan prostorni program opstanka zavičajne zajednice, a to nisu stambeni rezervati koje mi planiramo. To znači, mi se nismo odrekli
bivšeg sustava, a Kinezi su zadržali bivši sustav, a isto prihvatili moderni. To znači Kinezi su naslijedili najbolje iz bivšeg sustava i preuzeli najbolje iz kapitalizma. Ja bi sada rekao, a mi smo radili suprotno, preuzeli najgore iz kapitalizma i zadržali najbolje, najgore iz komunizma. Mislim, to je osnovna poruka. Otvorenje izložbe o Kini nije sve što se toga dana događalo u Zaboku. Mi smo danas imali službenu posjetu delegacije kineskog veleposlanstva na čelu sa veleposlanikom Republike Kine. Imali smo ugodan razgovor vezan na dosadašnju suradnju između grada Zaboka i kineskog grada Sanmenxia, kao i perspektive buduće suradnje, potencijalnih ulaganja kineske industrije ili kapitala u područje grada Zaboka. Izražena je obostrana želja da dođe do napretka u tim odnosima koji su malo, da ne velim se, uspavali, ali jednostavno u trenucima koji su iza nas, udaljenost je bila gotovo nepremostiva razlika bez obzira na avione i letove, ali zapravo onaj neposredni dnevni kontakt, mogući fizički kontakt između gradova partnera ili suradnika je nužan. A slijedom toga, u okviru tog njegovog posjeta i nama i županiji Krapinsko-Zagorskoj je vezana i ova izložba koja želi približiti povijest Kine i život Kine. Ja sam danas rekao veleposlaniku da zapravo u onim običnim ljudskim stvarima nema razlike između stanovnika Kine i stanovnika naše Republike Hrvatske. Jasno da su brojke nesrazmjerne. Ako znamo da grad, prijateljski grad Sanmenxia broji preko 2,5 miliona stanovnika, Republika Hrvatska 3.800. No, kao što je rekao tada jedan od rukovodilaca grada, kad bismo gledali na broj, mi se s nikim ne bismo mogli bratiti i prijateljevati, jer su svi mali. I to je istina, ali ta razmjena i te posjete su nam pokazalo ovo što sam govorio, da zapravo nema velikih razlika, pogotovo taj sjeverni dio Kine koji je nama blizak i po prehrani. A usto i u klimatološkim uvjetima izuzetno sličan nama, o čemu govori da uspijeva kukuruz, duhan, voće, posebno jabuke, znači otprilike ta geografska pozicija nam je gotovo identična i zapravo svi običaji koji vrijede kod nas za druženje vrijede jednako i tamo. Izložba iz zbirke Drage Muvrina otvorena ostaje do 3. travnja ove godine. Priređena je pod pokroviteljstvom Veleposlanstva Narodne Republike Kine uz potporu Krapinsko-Zagorske županije. Max Teatar obilježio je Svjetski dan kazališta za djecu i mladež, koji se 20. ožujka svake godine slavi pod geslom Povedite dijete u kazalište. Zaprešićka umjetnička organizacija prikazala je tim povodom svoju dječju hit predstavu Petar Pan. Jedna je od najomiljenijih dječjih pripovjedaka pretvorena u predstavu i pod režiserskom palicom Marine Kostelac, koju je postavila u Zaprešićkoj vršilnici. Mi smo Petra Pana radili u nekoliko podjela, u nekoliko verzija, tako da evo, svaki put će glumiti neki drugi glumci, s obzirom da su to mladi ljudi koji imaju puno i svojih obaveza i tako kako ko dođe na red onda igraju. Evo, danas smo tu povodom Svjetskog dana kazališta za djecu i mlade, koji se obilježava u cijelom svijetu, danas na 23. Sutra se slavi Svjetski dan lutkarstva. Max Teatar
uvijek obilježi. Znači godinama obilježavamo u Zaprešiću te dane, kao što će biti i Svjetski dan kazališta 27.3. Znači u ožujku su dani kazališta, mi ih kao kazalištarci slavimo, mi želimo pozvati i djecu i publiku da dođu, da vide predstave, da vide šta naši mladi glumci rade. Glumački dramski studio koji djeluje u Zaprešiću i Berdovcu, Max Teatar, okuplja djecu, mladež i odrasle polaznike. Jako volim glumit, pa evo, upisao se na dramsko. Reci malo predstavu, pa riječi. Pa evo, sad smo malo glavne likove istaknuli. Prije je bilo sve bijelo, predstava je prilično zanimljiva, meni je zabavna. Ima i napetosti i svega i namjernog zezanja. I Petar Pan je kao neki lik, poprilično zaigran, općenito misli samo na sebe uglavnom, a poslije ga Vendi malo opusti. Koliko je teška ova uloga koju svi znaju, svi su pročitali Petra Pana, svi su gledali, znači nije neka uloga koju možeš, koliko imaš prostora sebe u tu ulogu? Pa nije uloga čak tako teška, bitno imati energiju i biti zaigran, opušten. Predstavu sređamo već pola godine, pa i već smo imali par predstava. Znači, rutinirano je sve, sve znate. Sve znam. Prvog dana kalendarskog proljeća predstava Petar Pan, Max Teatra, gostovala je i u Zaprešićkoj osnovnoj školi Antuna Augustinčića. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje oblačno vrijeme. Jutarnja temperatura kretat će se između 5 i 6, a najviša dnevna od 17 do 18 stupnjeva. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja današnjeg zapadnog dnevnika. Pratite nas i dalje na našem portalu, društvenim mrežama te informativnom servisu Zapad. Doviđenja.